Bila sam sama u kući kada sam čula zvuk. Tihi, pažljivi zvuk. Onaj zvuk koji ne bi trebao biti tu u 3 sata poslije podne, kada sam navodno trebala biti u bolnici na redovnoj kontroli. Ali nisam otišla. Noge su me boljele više nego obično i nazvala sam Darku, svog liječnika, i odgodila za tjedan dana. Nitko nije znao da sam ostala kod kuće. Nitko. I upravo zato, kada sam čula kako se gornja ladica moje spavače sobe otvara, ona ladica u kojoj sam čuvala svoju životnu ušteđevinu, srce mi se stislo na način koji nisam osjećala od dana kada mi je muž Zvonimir umro, prije 11 godina. Stajala sam iza poluzatvorenih vrata. 80-godišnja žena s bolnim koljenima i bijelom kosom, držeći se za hladni zid kao da mi je on jedini oslonac na ovom svijetu. I gledala sam. Gledala sam svog unuka Branimira kako pažljivo, gotovo nježno otvara tu ladicu. Kako odguruje stare čarape koje sam namjerno stavila da prekriju kovertu. Kako uzima tu kovertu, bijelu, malo požutjelu od vremena, i stavlja je unutar jakne. Imala sam 81 godinu. Preživjela sam rat. Preživjela sam gubitak muža. Preživjela sam bolest koja mi je uzela 1 godinu dana života. Ali nisam bila sigurna hoću li preživjeti ovaj trenutak. Novac koji je Branimir uzeo bio je sve što sam imala. 27.000 kuna. Skupljane desetljećima, kovanica po kovanica, novčanica po novčanica. Novac za moj sprovod, kako sam uvijek govorila svojoj kćeri Veroniki. Nisam htjela biti teret. Nisam htjela da moja djeca moraju skupljati novac kada me više ne bude. Htjela sam otići dostojanstveno, onako kako sam živjela, ne tražeći ničiju pomoć. I sada je taj novac bio u džepu mog unuka. Stajala sam tako dugo da mi je noga počela trnuti. Nisam se pomaknula, nisam progovorila. Nisam plakala, ne odmah. Samo sam gledala kako Branimir izlazi iz sobe, kako lagano zatvara vrata za sobom, kako silazi niz stepenice, kako izlazi kroz kuhinska vrata. Čula sam kako se motocikl pali. Čula sam kako odlazi. I tada sam sjela na krevet i počela plakati. Ali prije nego što vam ispričam što se dogodilo nakon toga, što se dogodilo tjedanima i mjesecima koji su slijedili i kako je ta krađa promijenila sve što sam mislila da znam o svojoj obitelji, moram vas zamoliti nešto, s punim srcem. Ako ste ovdje, ako slušate moju priču, znate da su ovakve priče rijetke. Priče koje govore istinu, koje ne uljepšavaju, koje govore o boli i o ljubavi i o tome što znači oprostiti nekome koga volite više od vlastitog života. Pretplatite se na ovaj kanal. Pritisnite zvonce da ne propustite nijednu priču. Ostavite like, taj mali gumb govori algoritmima da je ova priča vrijedna dijeljenja i podijelite je s nekim koga volite. Možda s bakom ili djedom, možda s prijateljicom koja prolazi kroz nešto teško. Ove priče postoje da bi nas podsjetile da nismo sami. A sada se vraćamo. Jer ono što se dogodilo sljedećih tjedan dana, to je srce ove priče. Zvala sam se Dragica Horvatin. Živjela sam sama u kući u kojoj sam provela 56 godina svog braka. Kuća je bila stara, malo trošna, ali moja. Imala sam kćer Veroniku, koja je živjela 15 minuta vožnje od mene. I zeta Tomislava, koji je bio dobar čovjek. Tihi, marljiv, nikada nije podigao glas. Imala sam 3 unučadi. Branku, koja je živjela u Osijeku i koja me zvala svake nedjelje. Luku, koji je studirao u Zagrebu i koji je dolazio jednom mjesečno. I Branimir, moj najmlađi unuk. 22 godine, oči boje lješnjaka, naslijeđene od djeda Zvonimira. Osmijeh koji te razoruža u sekundi. Uvijek je bio moj miljenik. Ne smijem to reći naglas, ali jest. Od sva 3 unuka, Branimir je bio onaj koji bi ušao u sobu i odmah znao jesam li tužna ili umorna ili samo pretvarajući se da sam dobro. Bio je senzibilan na način koji je bio rijedak. I bio je onaj koji mi je uzeo novac. Sad dana, nakon što je otišao, ustala sam s kreveta. Oprala sam lice. Skuhala sam čaj, kamilicu, jer je jedina stvar koja mi je smirila drhtanje ruku. Sjela sam za kuhinski stol i razmišljala. Nisam razmišljala o policiji. To mi nije ni palo na pamet. Ne jer nisam bila povrijeđena, jer jesam, duboko i bolno.
već jer je Branimir bio moja krv. I nisam razmišljala o tome da nazovem Veroniku. Znala sam što bi se dogodilo. Plać, galama. Tomislav bi se namrštio, Branimir bi bio izbačen iz obitelji ili bi pobjegao od srama i sve bi se raspalo. Obitelj je krhka stvar. Jednom kad se razbije, teško se lijepi. Razmišljala sam o tome zašto. Branimir nije bio loš dečko. U to sam bila apsolutno sigurna. Nešto se moralo dogoditi. Nešto što ga je dovelo do toga da uđe u bakinu sobu i uzme sve što ona ima. A kada sam počela razmišljati o tome, stvarno razmišljati, bez bijesa, bez tuge, samo čisto hladno razmišljanje, počela sam se sjećati sitnica koje sam ignorirala posljednjih nekoliko mjeseci. Bljedilo na njegovom licu kad je došao za Božić. Kako je gotovo ništa nije pojeo, a uvijek je bio taj koji bi pojeo 3 tanjura juhe i još tražio. Kako me je zagrlio pri odlasku malo predugo, onako kako se grli kada se nešto skriva. Kako mi je rekao, gotovo usput, dok je oblačio jaknu: baka, ti si jedina koja me ne sudi. Tada nisam razumjela što je to značilo. Sada sam razumjela. Idućeg jutra nazvala sam Branku. Ne da bih joj rekla što se dogodilo. Branku sam nazvala jer je Branka. Od sva 3 unuka, ona koja zna tajne. Ona je bila najbliža Branimiru kada su bili djeca. Ona je znala kada je lagao roditeljima. Ona je znala kada je bio u nevolji. Bila su to 2 unuka koji su dijelili sve, dok se nisu razdvojili godinama i udaljenošću. Baka, dobro jutro, rekla je Branka, glasom malo pospanim. U Osijeku je tada bilo rano. Branko mila, rekla sam, treba mi tvoja pomoć, ali moram da ti kažem nešto i moram da mi obećaš da neće stići do mame. Kratka tišina. Baka, što se dogodilo? Nisam joj rekla za novac. Još ne. Rekla sam joj samo da mi je Branimir bio u posjeti i da mi se učinio čudno. Da sam zabrinuta. Da li ona zna nešto? Dulja tišina. Ona vrsta tišine koja sama za sebe govori više od 1000 riječi. Baka, rekla je napokon, Branimir ima problema. Ozbiljnih problema. Nisam ti htjela reći jer nisam znala kako. Ali on duguje novac nekim ljudima. Mnogo novca. Igrao je, znaš, te igre na internetu, klađenje i... Zaglavilo se. Sjedila sam za stolom i gledala u šalicu čaja koji se hladio ispred mene. Koliko? Upitala sam tiho. Ne znam točno. Ali čula sam od Luke da se radi o možda 30.000 kuna. Možda više. Zatvorila sam oči. Dakle, tu je bila istina. Nije bio loš. Bio je očajan. A između lošeg i očajnog postoji razlika koja mijenja sve. Ne kažem da je krađa bila opravdana. Nije. Nikada nije. Ali kada shvatite zašto je netko učinio nešto strašno, kada vidite ne samo čin nego i put koji je do njega doveo, tada se nešto mijenja unutar vas. Ne nestaje bol, ali mijenja se njezin oblik. Branka, rekla sam, hvala ti. Nemoj ništa reći nikome. Ja ću se pobrinuti. Baka, što ćeš učiniti? Ne znam još, rekla sam iskreno. Ali znam da ću učiniti pravu stvar. Odložila sam slušalicu i ostala sjediti tako dugo da je sunce promijenilo kut kroz prozor. Mislila sam na Zvonimira. On je uvijek znao što učiniti u trenucima kada ja nisam. Imao je tu sposobnost da vidi dalje od trenutka. Da vidi ne samo ono što jest, nego ono što može biti. Zvonko, rekla sam naglas, iako je već 11 godina bio odsutan. Što bih trebala učiniti? I naravno, nije odgovorio. Ali nekako, u tišini te jutarnje kuhinje, s mirisom kamilice i starog drva, osjetila sam da znam odgovor. Znala sam ga oduvijek. Samo mi je trebalo neko vrijeme da ga priznam. Trebala sam razgovarati s Branimirom. Ne kao baka koja je bijesna. Ne kao žrtva. Kao žena koja je živjela 81 godinu i koja je naučila da su najtvrđa srca zapravo ona najranjenija. Nazvala sam ga 3. dana. Trebala mi je 3 dana da skupim snagu. Ne da bih bila hladna ili strateška, već jer sam znala da ako nazovem dok sam još u bolu, reći ću nešto što se ne može povući. A ja nisam htjela izgubiti Branimira. Htjela sam ga spasiti. Telefon je zvonio dugo. Mislila sam da neće odgovoriti. Baka? Glas mu je bio napet i čudan. Odmah sam znala da se boji. Znao je da znam. Nekako je znao.
Branimir, rekla sam mirno, dođi k meni. Baka, ja, imam posla danas, ne mogu. Branimir, rekla sam njegovo ime drugi put, onako kako se kaže ime nekom koga voliš i istovremeno se bojite za njega. Dođi k meni. Duga pauza. Dobro, rekao je napokon. Dolazim. Došao je za 1,5 sata. Ušao je kroz kuhinska vrata, ista ona kroz koja je izašao s mojim novcem, i vidio me gdje sjedim za stolom. Skuhala sam kavu, njegovu omiljenu, jaku, s malo šećera. Sjeo je nasuprot mene. Nije me gledao u oči. Bila sam tiha toliko dugo da je počeo nervozno sklapati ruke. Baka? Počeo je. Znam, rekla sam. 2 riječima srušila sam sve zidove koje je izgradio. Vidio je na mom licu da znam. I nešto u njemu se slomilo. Nije to bio dramski plač. Nije odmah počeo jecati. Najprije je samo spustio glavu, a zatim su mu ramena počela drhtati. A zatim, tiho, gotovo bez zvuka, počeo je plakati. Nisam se pomaknula. Nisam ustala da ga zagrlim. Samo sam gledala. Jer nekada je važno da čovjek plače do kraja, bez utjehe, bez da mu netko govori sve će biti dobro, dok još ne zna je li to istina. Plakao je možda 5 minuta, a zatim je podigao glavu i pogledao me u oči. Oprosti mi, rekao je, glas mu je bio slomljen. Baka, molim te, oprosti mi. Reci mi sve, rekla sam, i ispričao mi je. Sve, od početka. Kako je počelo kao igra, klađenje na utakmice s prijateljima, mali iznosi koji su se činili beznačajnima. Kako je jednom dobio puno i pomislio da je pronašao nešto. Kako je nakon toga počeo gubiti i pokušavati pokriti gubitke novim ulozima. Kako je dug narastao do iznosa koji mu se činio nemogućim za otplatiti. Kako su mu počeli zvati ljudi čije glasove nije prepoznavao. Hladne, profesionalne glasove koji su govorili o rokovima i posljedicama. Slušala sam ga s rukama sklopljenim u krilu. Slušala sam ga onako kako sam jednom slušala Zvonimira kada mi je rekao da je izgubio posao i da se boji. Onako kako slušate nekoga koga volite, a koji je izgubljen. Potpuno prisutno, bez suda. Kada je završio, kuća je bila u tišini. Koliko imaš vremena? Upitala sam. 1 dana, rekao je. Rekli su 1 dana. 1 dana. 7 dana između mog unuka i nečega što nisam ni htjela zamišljati. Sjedila sam i računala u glavi. Ne novac, ne svotu, nego njega. Njega kao dijete koje je trčalo po ovom dvorištu. Njega kao dječaka koji je jednom, u 8. godini, donio mi buket maslačaka jer je čuo da sam tužna. Njega kako spava na ovom kauču kada su dolazili za blagdane, umotanog u staru zelenu deku koja je još uvijek bila ovdje, u ormaru. Branimir, rekla sam, novac koji si uzeo, znaš čemu je bio namijenjen? Gledao je u stol. Za sprovod, rekao je tiho. Mama mi je jednom rekla. Da, za sprovod. Napravila sam pauzu. Ali ja još nisam umrla. I možda je Bog imao drugi plan za taj novac. Podigao je glavu. U očima mu je bila mješavina nevjerice i nečega što bi se moglo nazvati nadom. Ali bojažljiva nada, ona vrsta nade koja se boji biti velika jer je previše puta bila razočarana. Baka, ne možeš. Mogu, prekinula sam ga. Ali uz uvjet. I tada sam mu rekla uvjete. Nije ih bilo mnogo. Uvjeti su bili jednostavni, ali nisu bili laki. I u tome je razlika koja definira sve u životu, između lakog i jednostavnog. Prvo, Branimir više nikada, ni pod kojim okolnostima, ne igra, ne klađenje, ne online igre za novac, ništa. Ako osjeti da mu se vraća ta potreba, zove me, ne prijatelja, ne brata, ne nekog anonimnog terapeuta kojeg ne poznaje, mene, u bilo koje doba noći. Drugo, Branimir upisuje terapiju. Znala sam, jer sam uvijek čitala sve što mi je došlo pod ruku, da ovisnost o kockanju nije slabost karaktera. To je bolest mozga, pravi, medicinski, neurološki fenomen. I kao svaka bolest traži liječenje. Treće, Branimir mi vraća novac. Ne odmah, znala sam da to nije moguće. Ali svaki mjesec koliko god može, dok ne vrati sve. Nije mi bio važan novac sam po sebi. Bila mi je važna lekcija.
Lekcija da ono što uzmete bez pitanja ostavlja trag koji se mora popraviti. I četvrto, Branimir nikada, ni majci, ni nikome drugom, ne priča što je učinio. Ne zato što sam htjela čuvati tajnu zauvijek, već zato što sam znala da bi otkrivanje u ovom trenutku uništilo njega prije nego što se ima šansu popraviti. Istina ima svoje pravo vrijeme. I to vrijeme nije uvijek odmah. Slušao me u potpunoj tišini. Kada sam završila, opet je počeo plakati. Ali ovaj put drugačije. Ovaj put su to bili suze olakšanja. Ona vrsta suza koja dolazi kada si nosio nešto sam predugo i kada ti netko konačno kaže daj mi to, pomognut ću ti nositi. Zašto? Šapnuo je. Zašto mi pomažeš, baka? Ukrao sam ti novac. Pogledala sam ga dugo. Jer sam te gledala kako rasteš, rekla sam. I znam tko si. Ne ono što si učinio, nego tko si. A tko si? To je puno više od jedne greške. Ustala sam. Polako, s onim bolnim koljenima. I prišla ormaru. Izvadila sam staru zelenu deku. Stavila sam mu je u naručje. Ostani večeras, rekla sam. Skuhat ću večeru. I on je ostao. Idućih tjedan dana bili su najduži u mom životu. A živjela sam 80 i 1 godinu, pa znam što dugi tjedni znače. Nazvala sam svog liječnika Darka i zamolila ga za preporuku. Rekla sam mu da imam mladog člana obitelji koji treba pomoć s kockanjem. Dao mi je broj. Zvala sam broj i dogovorila prvi termin za Branimira. Zatim sam nazvala svoju banku. Razgovarala sam s gospođom Marinkom, šalterskom radnicom koju sam poznavala godinama, ženom čije je unuče pohađalo isti vrtić kao Branka. Objasnila sam joj, diskretno, bez previše detalja, da trebam pristupiti dugoročnoj štednji ranije nego sam planirala. Bila je ljubazna i efikasna. Nisam imala 27.000. Imala sam ih samo 19 u banci. Ostatak je bio u koverti. Ali 19 je bilo dovoljno da se pokrije dug i da ostane nešto za buffer, kako kažu mladi. Prebacila sam novac Branimiru u ponedjeljak ujutro. Nisu me zvali opasni glasovi. Dug je bio plaćen. Moj unuk je bio slobodan. Ali sloboda nije besplatna. Sloboda se plaća odgovornošću. I o tome sam mu govorila svaki put kada je dolazio. A dolazio je svaki tjedan, bez propuštanja. Prve terapije bile su teške, kako mi je govorio. Terapeut, mlad čovjek, ime mu je bilo Domagoj, bio je strog ali pravičan. Branimir mi je prepričavao dijelove, ne sve, jer postoje stvari koje ostaju između pacijenta i terapeuta, ali dovoljno da vidim da se nešto pomiče u njemu. Rekao mi je da trebam naučiti tolerirati neugodu bez bijega. Rekao mi je jednom, sjedeći za mojim kuhinskim stolom s čajem u rukama. Da sam cijelo vrijeme bježao. Od dosade, od straha, od sebe. Je li u pravu? Upitala sam. Dugo je razmišljao. Da, rekao je napokon. Ja sam to naučila s 55 godina, rekla sam mu. Kada je tvoj djed Zvonimir imao srčani udar i kada su nam rekli da možda neće preživjeti. Morala sam sjediti u bolničkom hodniku i tolerirati tu neugodu sat za satom. Nisam imala kamo pobjeći. I shvatila sam da se može sjediti usred boli i ne raspasti se. Gledao me. Baka, jesi li se bojala? Svaki dan. I dalje. I sada. Ali strah nije razlog da se ne živi. Prošla su 3 mjeseca. 3 mjeseca u kojima se Branimir polako, neznatno ali vidljivo mijenjao. Popravio je kompleksiju. Vratio se rumeni ton koji je imao kao dječak, a koji je nestao negdje u godini kada je kockanje preuzelo kontrolu. Počeo je raditi. Pronašao je posao u skladištu. Fizički rad koji mu je, kako je rekao, čistio glavu. Dolazio je svaki četvrtak, ponekad s cvijećem, ponekad s kolačima iz pekare, uvijek s onim pogledom koji mi je govorio da napreduje. A ja sam čuvala tajnu. I nije mi bilo lako. Veronika, moja kćer, Branimirova majka, bila je žena koja je imala dar za osjećanje da nešto nije u redu. Nije bila intruzivna, nije pitala previše pitanja, ali je imala taj majčinski radar koji ne možete isključiti. Jednom je, dok smo pili kavu, rekla: Mama, čini mi se da je Branimir nekako drugačiji, mirniji. Misliš da je dobro? Gledala sam je i slagala joj.
Prvi put u životu sam lagala svojoj kćeri gledajući je ravno u oči. Mislim da odrasta, rekla sam. I to nije bila laž, zapravo. Samo nepotpuna istina. Istina o tajnama je ova. One imaju težinu. Nosite ih svugdje sa sobom i ta težina se ne smanjuje samo zato što ste donijeli dobru odluku. Ona ostaje, pritišće, podsjeća vas. Ponekad bih se probudila u 3 ujutro i ležala u tišini i pitala se: jesam li učinila pravu stvar? Jesam li trebala reći Veroniki odmah? Jesam li zaštitila Branimira? Ili sam samo odgodila neizbježno? A zatim bih se sjetila njegova glasa onog popodneva u kuhinji. Onako slomljenog, iskrenog. I znala bih. U tom trenutku ta tajna bila je jedini most koji smo imali. I premostiti ponor ponekad zahtijeva tihu, nevidljivu konstrukciju. 6 mjeseci nakon krađe, Branimir mi je donio kovertu. Bila sam u vrtu, sjedila sam na staroj klupi od hrasta i čistila grah, onaj stari ritual koji sam naslijedila od svoje majke, a ona od svoje. Čišćenje graha je meditacija, uvijek sam govorila. Ruke rade, glava šuti. Prišao je tiho i sjeo pored mene. Uzeo je šaku graha i počeo čistiti zajedno sa mnom, bez da je pitao može li. Nismo ništa govorili nekoliko minuta, zatim mi je pruži kovertu. Što je ovo? Upitala sam, iako sam znala. Prvih 1500 kuna, rekao je. Znam da je malo, ali ovo je prvi obrok. Biće ih još. Uzela sam kovertu. Bila je malo zgužvana, kao da ju je dugo nosio u džepu prije nego što ju je predao. Branimir, rekla sam, trebam ti reći nešto. Pogledao me. Novac mi nije nikada bio najvažniji, rekla sam. Nikada? Čak ni onda kada sam ga skupljala. Skupljala sam ga jer sam htjela biti neovisna. Jer nisam htjela biti teret. Ali novac je samo papir. Ti nisi papir. Ti si čovjek. I to je ono što je važno. Gledao je u grah u rukama. Ipak ću ti ga vratiti, rekao je tiho. Svaku kunu. Znam, rekla sam. I to je dobro. Ne zbog mene, zbog tebe. Jer to što vraćaš nije novac. To je dostojanstvo. Tvoje vlastito. Ostali smo u vrtu još sat vremena, čisteći grah u tišini. I bila je to jedna od najljepših tišina u mom životu. Istina je izašla na vidjelo u 7. mjesecu. Nisam je namjerno otkrila. Nije se dogodilo na taj način. Dogodilo se slučajno, onako kako se najvažnije stvari u životu uvijek dogode. Bez scenarija, bez pripreme, usred sasvim običnog trenutka. Veronika je došla k meni u utorak poslijepodne. Donijela je gibanicu, moju omiljenu, s tikvicama i sirom, onakvu kakvu sam joj ja naučila praviti. Sjedile smo za stolom i jele i razgovarale o sitnicama, o susjedovom psu koji opet laje po noćima, o novom cvijeću koje sam posadila uz ogradu, o tome hoće li ove godine biti dosta jabuka. A zatim je Veronika rekla, onako usput, stirajući dlanom mrvice sa stola, Branimir mi je rekao da dolazi k tebi svaki četvrtak. Da, rekla sam. Rekao je da mu je to važno, da mu treba taj razgovor s tobom. Digla je pogled prema meni. Što vi dvoje razgovarate toliko? I tada sam je pogledala. Svoju kćer, koju sam rodila u boli i odgojila s ljubavlju, koja je naslijedila Zvonimirove oči i moju tvrdoglavost. I nisam mogla lagati. Ne više. Veronika, rekla sam, imam ti nešto reći. I trebam da me slušaš do kraja, bez da me prekidaš. Promijenio joj se izraz lica. Ona majčinska intuicija odmah je znala da je ozbiljno. Mama, što se dogodilo? I ispričala sam joj. Sve. Od trenutka kada sam stajala iza vrata i gledala Branimira kako uzima kovertu, do razgovora u kuhinji, do terapije, do prve koverti vraćenog novca u vrtu. Slušala me bez da je progovorila ni jednu riječ. Sjedila je nepomično, s rukama skupljenim u krilu i gledala me. I kako sam pričala, vidjela sam kako joj lice prolazi kroz sve. Nevjericu, gnjev, tugu, zbunjenost. I na kraju, na samom kraju, nešto što nije moglo biti ništa drugo nego zahvalnost. Kada sam završila, dugo je šutjela. Zašto mi nisi rekla odmah? Upitala je napokon. Glas joj nije bio ljutit. Bio je samo tih. Jer te poznajem, rekla sam. I znala sam da bi u tom trenutku zaštita bila jača od liječenja.
a Branimir je trebao liječenje, ne zaštitu. Veronika je plakala. Tiho, kontrolirano. Onako kako plaču žene koje su navikle biti jake, koje su naučile da suze moraju biti kratke, jer uvijek ima nečeg što treba napraviti. Plakala je i istovremeno salvetom brisala stol koji već nije imao mrvica. Mogla si me nazvati, rekla je. Mogla, rekla sam. Nisam, mama. Pogledala me. On je moj sin. Znam, zato sam i učinila što sam učinila. Dugo je šutjela. Je li dobro sada? Upitala je napokon. Napreduje, rekla sam. Svaki tjedan je bolji. Terapeut kaže da je jako kooperativan, da radi stvarno, posao ide dobro, počeo je vraćati novac. Napravila sam pauzu. Nije isti čovjek koji je bio godinu dana ago. I mislim da ni sam ne želi biti taj čovjek. Veronika je zatvorila oči. Vidjela sam kako radi nešto što bih nazvala unutarnjim preračunavanjem, uzimanje svega što je saznala i postavljanje toga u novu sliku svijeta. Trebam razgovarati s njim, rekla je napokon. Znam, ali ne danas. Daj si dan, dva. Zašto? Jer u ovom trenutku si majka kojoj je sin ukrao bakinu ušteđevinu, a trebam da razgovaraš s njim kao majka, koja razumije da je njezin sin imao problem i da se bori da ga prevlada. To su dvije različite majke i treba ti malo vremena da prijeđeš iz jedne u drugu. Gledala me dugo. Odakle ti ta mudrost? Upitala je i nije zvučalo kao kompliment. Zvučalo je kao pravo pitanje, pitanje kćeri koja se pita odakle joj je majka. Od godina, rekla sam, i od mnogo grešaka. I od Zvonimira, koji mi je uvijek govorio: Dragice, bijes je brz, ali ljubav je dugotrajna. Uvijek izaberi ono što traje. Veronika je osmijehnula se kroz suze. Tata bi to rekao, prošaptala je. Rekao je, potvrdila sam. Mnogo puta. Razgovor između Veronike i Branimira dogodio se 4 dana kasnije. Nisam bila prisutna, nisam trebala biti. Neke razgovore roditelja i djece ne smije svjedočiti nitko treći, jer svakčija prisutnost mijenja što se govori i kako se govori. Branimir mi je nazvao navečer nakon toga. Baka, rekao je. I odmah po tonu sam znala da je bilo teško. Ali dobro, hvala ti. Kako je prošlo? Plakali smo oboje. Kratka pauza. Mama mi je rekla nešto što nisam očekivao. Što? Rekla mi je da me voli isto kao i prije. Da ništa od ovoga ne mijenja to. Glas mu se slomio na zadnjoj rečenici. Nisam vjerovao da će to reći. A ja jesam, rekla sam. Poznajem svoju kćer. Baka? Dugo je šutio. Čemu si me naučila ovim? Zaista, čemu? Razmišljala sam. Da ljubav nije nagrada za dobro ponašanje, rekla sam napokon. Ljubav nije nešto što zaradite kada ste dobri i izgubite kada pogriješite. Ljubav je temelj. Temelj ne nestaje kada se zgrada zatrese. Ostaje. I iz temelja se može graditi nanovo. Čula sam ga kako duboko diše. Volit ću te zauvijek, baka, rekao je. I ja tebe, rekla sam. Idi spavaj. Sutra je novi dan. Godinu dana nakon krađe, Branimir mi je vratio cijeli iznos. Nije to učinio odjednom. Dolazio je svaki mjesec, ponekad s više, ponekad s manje, ali uvijek redovito. Uvijek s kratkim razgovorom koji je govorio više od samog novca. I kada mi je posljednji put donio kovertu i rekao: ovo je zadnje, baka, sve je vraćeno, nisam uzela kovertu odmah. Znaš što ću učiniti s ovim? Rekla sam. Ne. Otvorit ću štedni račun. Na tvoje ime. Za tvoju budućnost. Gledao me u nevjerici. Ne možeš. Mogu i hoću. Uzela sam kovertu. Ovo više nije moj novac za sprovod. Ovo je tvoj novac za početak. Za stan, za vjenčanje, za dijete koje će jednog dana imati. Ne znam. Ali za nešto lijepo. Za nešto što je ispred tebe, ne iza. Sjeo je. Zapravo je morao sjesti, jer ga noge nisu držale. Baka, rekao je tiho. Kako si tako? Stara? Ponudila sam s osmijehom. Nasmijao se kroz suze. Htio sam reći mudra. Isti odgovor, rekla sam. Mudrost dolazi s godinama. I s pogreškama. I s ljubavlju. Sve troje zajedno. Danas imam 81 godinu.
Koljena me bole, spavam manje nego što bih htjela, a liječnik Darko mi stalno govori da trebam više hodati. Živim sama u kući, u kojoj sam provela 56 godina svog braka, ali nisam usamljena. Branimir dolazi svaki četvrtak. Veronika dolazi vikendom, s gibanicom i s pričama o Tomislavu, i o djeci i o životu koji teče. Branka zove svake nedjelje i smije se glasno u slušalicu. Luka dolazi jednom mjesečno i uvijek donosi neku novu knjigu za mene, znajući da još uvijek čitam, još uvijek učim, još uvijek sam gladna world. I ponekad, kada sjedim sama u vrtu i čistim grah, pomislim na onaj popodne od godinu dana kada sam stajala iza vrata i gledala svog unuka kako uzima sve što imam. I zahvalna sam. Ne za krađu. Za tu lekciju nisam zahvalna, ali za sve što je iz te krađe izraslo. Za razgovor u kuhinji, za terapiju, za Branimirove četvrtke. Za Veronikine suze i njezinu ljubav koja nije popustila. Postoje trenuci u životu koji vas definiraju. Ne zato što ste bili savršeni u njima, nego zato što ste u njima birali čovjeka kojeg želite biti. Ja sam u onom trenutku iza vrata mogla birati između bijesa i razumijevanja. Mogla sam birati između osvete i liječenja. Mogla sam birati između raskidanja i gradnje. Izabrala sam gradnju. I ne govorim to iz skromnosti, govorim to iz iskustva, jer gradnja je teža. Mnogo teža od rušenja. Rušenje ne zahtijeva gotovo ništa. Dovoljan je jedan bijesan poziv, jedna izgovorena rečenica koju ne možete povući, jedna vrata zalupljeno. Gradnja zahtijeva strpljenje, zahtijeva tišinu u trenutku kada biste htjeli vikati. Zahtijeva vjeru kada imate sve razloge za sumnju, ali gradnja traje. A rušenje, ono ostavlja samo ruševine. Htjela bih vam ispričati jednu stvar o Zvonimiru, o mome mužu kojeg sam voljela 35 godina i kojeg svakog dana i dalje volim, samo na drugačiji način. Zvonimir je bio kovač. Pravi starinski kovač koji je radio u radionici iza kuće. Lijepio je metalne stvari, popravljao ih, preoblikovao. Jednom, davno, pitala sam ga zašto ne baci stari alat koji je bio prelomljen i kupiti novi. Pogledao me onako kako su gledali stari majstori, s tim sporim, dubokim pogledom koji kaže da je osoba koja govori propustila bit stvari. Dragice, rekao je, slomljeni alat koji je popravljen jači je nego novi koji nikad nije pukao, jer zna gdje mu je slabost i popravak je ojačao baš to mjesto. Nisam tada potpuno razumjela. Sada razumijem. Branimir je bio slomljeni alat. I popravak, terapija, razgovori, vraćanje novca, iskrenost ojačao je baš ono mjesto gdje je pukao. I vjerujem da će on, kada jednog dana ima vlastito dijete, biti bolji otac upravo zato što je prošao kroz ovo. Ne unatoč padu, nego zbog pada i zbog ustajanja. Znam da neki od vas koji slušate ovu priču možda prolaze kroz nešto slično. Možda imate unuka ili unuku koji su vam povrijedili srce. Možda imate dijete koje je donijelo odluku koja vas je slomila. Možda ste sami bili oni koji su pogriješili i koji se pitaju može li se nekada popraviti. Mogu vam reći samo ovo. Iz 81 godine života. Može dakš nije lako, nije brzo, nije bez bola, ali može. Uvjet je samo jedan. Mora biti volje. S obje strane. Volje da se prizna, volje da se prihvati, volje da se proba iznova. A ljubav, prava ljubav, ona koja nije uvjetovana, ljubav je gorivo koje drži taj motor u pogonu čak i kada je sve ostalo potrošeno. Postoji jedna stvar koju nisam rekla. Jedna stvar koja mi je ostala u srcu i o kojoj govorim rijetko. Samo s Branimirom, samo u našim četvrtnim razgovorima. Jednom, nekih 5-6 mjeseci nakon svega, sjeli smo za kuhinski stol i Branimir me pitao nešto što me iznenadilo. Baka, jesi li se ikada pokajala što si mi pomogla? Jesi li ikad pomislila da si pogriješila? Gledala sam ga. Jesam, rekla sam iskreno. Vidio je da sam iskrena i malo se ukočio. Kada? Upitao je tiho. U onim noćima, rekla sam, kada bih se probudila u 3 ujutro i ležala u tišini i razmišljala. Pitala sam se, jesam li zapravo samo zaštitila tebe od posljedica? Jesam li time naučila krivu lekciju? Jesam li trebala pustiti da osjeti puni udarac svojih odluka? Bio je tih.
I što si zaključila? Upitao je napokon. Zaključila sam, rekla sam polako, da nema savršenih odluka, da smo svaki put pred dilemom gdje su obje opcije imaju svoju cijenu. Pustiti te da padneš do dna, možda bi te to slomilo, možda bi te to spasilo. Ne znam, nisam znala ni tada, izabrala sam ono što mi je srce govorilo. A srce ti je govorilo da te zagrli, metaforički, da ti kaže, vidim tko si ispod onoga što si učinio i taj čovjek vrijedi borbe. Dugo smo šutjeli. Hvala što si me vidjela, rekao je napokon. I u tih 5 riječi bila je sva istina te godine. Postoje stvari koje ne možete naučiti iz knjiga. Postoje stvari koje se uče samo životom, samo godinama, samo kroz bol i kroz ljubav i kroz sve ono što se nalazi između ta dva pola. Jedna od tih stvari je ovo. Ne budi brzoplet u sudu o drugima. Nikada ne znate cijelu priču. Nikada ne znate što se krije iza odluke koja vam se čini neoprostivom. Iza svakog čina koji vam se čini bezobzirnim, postoji čovjek koji je bio u bolu, koji je bio u strahu, koji je bježao od nečega što nije znao kako drugačije podnijeti. To ne znači da trebate opravdavati ono što je krivo. Krađa je krađa, pogreška je pogreška. Ali između prepoznavanja pogreške i suđenja osobi koja ju je počinila, tu postoji prostor. I u tom prostoru živi samilost. A samilost je, uvjerena sam nakon 81 godine na ovom svijetu, najhrabrija stvar koju čovjek može pokazati. Puno je lakše biti ljut. Puno je lakše okrenuti leđa. Puno je lakše reći, zaslužio si to i otići. Mnogo je teže ostati. Mnogo je teže pogledati nekoga tko vas je povrijedio i reći, vidim tebe, ne ono što si učinio, nego tebe. Sada kada gledam unazad, kada sjedim u vrtu i gledam kako jesenski vjetar odnosi žuto lišće, ne vidim godinu krize. Vidim godinu preobrazbe. Preobrazbe Branimirove, da. Ali i moje, jer i ja sam se promijenila. Bila sam, i mogu to reći otvoreno, jer 81 godina daje tu slobodu, žena koja je cijeli život vjerovala da se stvari moraju raditi kako treba, po pravilima, bez kompromisa. Moj muž Zvonimir bio je fleksibilniji, mekaniji u nekim stvarima. Ja sam bila ona koja je inzistirala na redu, na ispravnosti, na odgovornosti. I te vrijednosti su dobre. Ne odričem ih se, ali naučila sam da ponekad ispravnost mora pričekati, dok se ljubav ne završi s onim što treba učiniti. Naučila sam da red nije uvijek linearan. Ponekad red znači najprije zagrli, pa onda postavljaj pitanja. Naučila sam da odgovornost nije kažnjavanje. Odgovornost je vraćanje dostojanstva. I da to vraćanje ponekad izgleda sasvim drugačije nego što smo zamišljali. Prošle nedjelje Branimir je doveo djevojku. Kaže se Ivana. Visoka djevojka, tamne kose, s onim sporim, tihim osmijehom koji odmah govori da je navikla slušati. A to je po meni jedna od najljepših osobina. Donijela je kolač od jabuka, domaći. I kada sam ga okusila, rekla sam joj iskreno da je bolji od mog. Nasmijala se. Molim vas, nemojte to govoriti glasno, rekla je. Branimir misli da je vaš recept savršen. Nije savršen, rekla sam, samo star. A staro i savršeno nisu isto. Gledala me s nekom pažnjom u pogledu. Onom vrstom pažnje kojom mladi ljudi gledaju starije kada osjete da je u pitanju netko od koga se može nešto naučiti. Branimir mi je puno pričao o vama, rekla je. Dobro ili loše? Upitala sam, napola u šali. Samo dobro, rekla je. Rekao mi je da ste ga naučili nešto što škola nije mogla. Što je to rekao da sam ga naučila? Malo se zamislila. Da se od svake greške može graditi, rekla je. I da ljubav koja opstaje kroz grešku vrijedi više od ljubavi koja nikada nije bila testirana. Gledala sam Branimira, koji je stajao kraj prozora i pravio se da gleda dvorište. Ali vidio me je u odrazu stakla. I osmijehnuo se. I ja sam se osmijehnula. Koliko god je ova priča o Branimiru, ona je i o nečemu drugom. O onome što znači biti star i ne biti relevantan. Ili, preciznije, o tome kako je naš svijet nekako zaboravio da stariji nisu samo teret koji treba zbrinuti. Da su stariji, ako ih se pita, ako ih se sluša,
Rezervoari iskustva koje mladi ne mogu kupiti ni za kakav novac. Branimir me nije pitao. Uzeo je bez pitanja. Ali ja sam mu dala sa pitanjem. S pitanjem, znaš li tko si? Znaš li da te vidim? Znaš li da postoji izlaz? I ta razlika između uzimanja i davanja, to je srce svake zdrave veze. Ne samo između bake i unuka. Između svakoga i svakoga. Jednom davno, kada je Branimir imao možda 7 godina, sjeli smo na ovu istu klupu u vrtu i on me pitao: Baka, čega se ti bojiš? Bila sam iznenađena pitanjem. 7 godina. I takvo pitanje. Zašto pitaš? Upitala sam. Jer se svi odrasli ponašaju kao da se ničega ne boje. Ali mama se boji grmljavine, tata se boji gubitka posla, ja se bojim mraka, pa se pitam čega se ti bojiš. Dugo sam razmišljala. Bojim se da ne budem pamćena po onome što jesam, rekla sam mu, nego po onome što imam ili nemam. Gledao me s onom dječjom ozbiljnošću koja je nekada strašno iskrena. Ja ću te pamtiti po onome što jesi, rekao je. Obećavam. Zaboravila sam na taj razgovor godinama. Vratio mi se onog popodneva kada sam stajala iza vrata i gledala ga. I tada sam shvatila. On je bio dijete koje je obećalo. I odrasli čovjek koji je bio u toliko boli da je to obećanje povrijedio. Ali ne zato što me nije volio, nego zato što ga je vlastiti strah progutao. I moj zadatak tašla kao bake, kao osobe koja ga voli, bio je da ga podsjetim na to obećanje. Ne riječima, nego djelom. Sada, svaki četvrtak kada dođe, pitam ga isto pitanje koje me on pitao onih 7. godine. Branimire, čega se bojiš? I svaki tjedan odgovor je malo drugačiji. Nekada se boji da neće biti dobar partner Ivani. Nekada se boji da će se stara nagon za kockanjem vratiti u trenutku slabosti. Nekada se boji da nije dovoljno dobar čovjek, unatoč svemu. A ja mu svaki tjedan kažem istu stvar. Strah koji znaš imenovat, to je strah koji možeš pobijediti. Samo neimenovani strahovi vladaju nama. Oni koje imenujemo, njih smo već napola svladali. Klimne glavom. Popije kavu. Ponekad ostane na večeri, a ja gledam svoga unuka i vidim čovjeka koji raste. I to je sve što baka može željeti. Ima jedna stvar koja se dogodi kada prenesete tajnu, kada je nosite neko vrijeme sami, a zatim je pustite. Osjetite olakšanje, naravno, ali s olakšanjem dolazi i nešto neočekivano. Vidite koliko je ta tajna promijenila vas, ne samo situaciju. Ja sam cijelu godinu bila jedina koja je znala cijelu istinu. Jedina koja je vidjela Branimira onakvim kakav jest. Ne onakvim kakav se prikazuje majci, ne onakvim kakav se prikazuje prijateljima, ne onakvim kakva bi ga željela vidjeti javnost. Vidjela sam ga u najsiromasnijoj, najtanjoj verziji sebe. I odabrala sam ga voljeti baš u toj verziji. I to što sam se naučila voljeti nekoga u najsiromašnijoj verziji, to mi je promijenilo pogled na mnogo toga. Počela sam drugačije gledati susjedu Milicu, koja zna biti oštra i nezahvalna. Što se krije iza te oštrine? Počela sam drugačije gledati svekrvu moje kćeri Veronike, stariju ženu koja je uvijek bila hladna prema meni. Što je u njezinom životu stvorilo tu hladnoću? Nisam odjednom postala naivna. Nisam zaboravila da ljudi mogu biti okrutni iz čistog egoizma, bez posebnog razloga koji bi ih opravdao. Ali postala sam otvorenija za mogućnost da iza svake površine postoji dubina, da iza svakog lica postoji priča i da priča, ako je čujete, mijenja sve. Prošlog proljeća Branimir je završio terapiju. Domagoj Sved, a terapeut, rekao mu je da je napravio sve što je trebalo napraviti za sada i da ako u budućnosti osjeti potrebu, može se uvijek vratiti. Bez stigme, bez osjećaja poraza. Samo kao netko tko zna da postoji alati koji ga, kad zatreba, koristi. Branimir mi je to rekao s ponosom koji nisam vidjela na njegovom licu dugo vremena. Onaj ponos koji nije arogantan, koji je miran, tih, koji dolazi iznutra. Domagoj mi je rekao nešto pri kraju, rekao mi je. Rekao je da sam jedan od rijetkih pacijenata koji su imali nekoga u obitelji tko je reagirao točno onako kako treba. Što znači kako treba? Upitala sam. Rekao je, bez paničnog kažnjavanja i bez bezuvjetnog spašavanja. Negdje između, s ljubavlju i s granicom istovremeno. Gledao me. Rekao je da je to rijetko.
Osjećala sam nešto toplo u prsima. I što si mu odgovorio? Upitala sam. Rekao sam, ona ima 81 godinu i boljela su je koljena cijelo to vrijeme, ali nijednom se nije požalila. Nasmijala sam se. To nije baš točno, rekla sam. Žalila sam se. Samo ne tebi. Nasmijao se. I bila je to ona stara radost. Ona iz djetinjstva, puna i prava. Ima jedna stvar o starosti koju mladi ne razumiju dok ne dožive je. Starost nije samo slabljenje tijela. Starost je i sazrijevanje duše. Ali samo ako dopustite tom sazrijevanju da se dogodi. Mnogi stari ljudi postaju tvrdi, gorki, zatvoreni. To je razumljivo. Prošli su kroz mnogo, izgubili mnogo i zaštita od daljnje boli je da se više ne otvore. Ali tvrđi čovjek nije sigurniji čovjek. Tvrđi čovjek je samo usamljeniji. Ja sam birala mekoću. Ne naivnost, mekoću. Razlika je važna. Naivnost znači ne vidjeti stvarnost onakvom kakva jest. Mekoća znači vidjeti stvarnost onakvom kakva jest. I ipak odabrati ljubav. To je bio moj izbor u onom trenutku iza vrata. Ne naivnost, mekoća. Jednom je moj muž Zvonimir u kasnim godinama pročitao nešto u nekim starim novinama. Ne sjećam se ni autora ni naslova, ali sjećam se što je pročitao naglas, jer sam ga molila da pročita naglas sve što ga se dojmi. Postoje 3 vrste opraštanja, pročitao je. Opraštanje koje dajemo drugima, opraštanje koje dajemo sebi i opraštanje koje Bog daje nama. Samo 3. vrsta ne zahtijeva ništa za uzvrat. Prve 2 zahtijevaju hrabrost. Tada sam ga pitala, koja ti je najteža? Razmišljao je dugo. Opraštanje sebi, rekao je. Uvijek opraštanje sebi. I imao je pravo. Branimir je trebao naučiti oprostiti sebi. To je trajalo najdulje. Ne opraštanje moje ili Veronikino ili Brankino. Opraštanje njegovo, samome sebi. Na terapiji u jednom od kasnijih razgovora koje mi je prepričao, Domagoj ga je pitao, kada ćeš sebi oprostiti? Branimir je odgovorio, kada otplatim sve. A Domagoj je rekao, ne, opraštanje sebi ne ovisi o tome. Opraštanje sebi ovisi o tome kada prihvatite da ste više od najgore stvari koju ste ikada učinili. Branimir mi je to prepričao i pitao, misliš li da je to istina? Apsolutno, rekla sam. I dodajem, i da ste manje od najboljeg. Negdje između, tu ste pravi. Tu je pravi čovjek. Susjeda Milica mi je jednom rekla, prošle zime dok smo čekale autobus, Dragice, kako ti uspijevaš uvijek izgledati smireno? Nasmijala sam se. Milice, rekla sam, iza svakog smirenja stoji neka oluja koju si preživjela. Ne vidite oluju jer je prošla. Vidite mir koji je ostao. Gledala me neko vrijeme. Jesi li imala veliku oluju? Upitala je. Prošle godine, rekla sam. Veliku. I prošlo je? Prošlo je, rekla sam. I ostavio je za sobom nešto lijepo. Nije pitala što. I nisam joj rekla. Ali dok smo čekale onaj autobus, u hladnom zimskom jutru, osjećala sam zahvalnost. Zahvalnost za oluju. Zahvalnost za mir koji je ostao. 81 godina nije malo. Kada bih trebala nabrojati sve što sam preživjela, trebala bih vam još sat vremena. Ali postoje neke stvari koje me je život naučio koje bih htjela reći. Ne kao savjet, jer ne volim davati savjete bez poziva, već kao podjelu. Onako kako podijelite kruh s nekim tko sjedi za vašim stolom. Prva stvar, nikada ne procjenjujte tko je netko na temelju jednog trenutka. Ni na temelju najgore, ni na temelju najboljeg. Čovjek je zbir svih svojih trenutaka, dobrih, loših i onih između. Druga stvar, strah je normalan. Strah je moj stalni pratilac. Bojim se za zdravlje, bojim se kako će završiti sve ovo što mi je drago. Ali strah koji vam kaže da ne djelujete, taj strah je lažljivac. Djelovanje je jedini odgovor na strah koji funkcionira. Treća stvar, opraštanje nije dar koji dajete drugima. Opraštanje je dar koji dajete sebi. Jer neopraštanje je kao nositi teret koji svakim danom postaje teži. A teret ne pritišće onoga kome ste ga namijenili. Pritišće vas. Četvrta stvar, razgovarajte s mladima. Ne poučavajte ih, razgovarajte. Pitajte ih što ih muči. Slušajte odgovor bez hitnje da date rješenje. Ponekad mladi ne trebaju rješenje. Trebaju nekoga tko će čuti pitanje. Peta stvar, i za mene najvažnija. Volite konkretno, ne apstraktno.
Ne volit ću te uvijek bez ikakva djela, već skuhat ću ti čaj jer si bolestan. Ostaću s tobom dok ne zaspete. Neću reći ništa majci. Ljubav je u detaljima. Uvijek je u detaljima. Prošli četvrtak Branimir je došao malo ranije nego obično. Sjeo je za stol bez da je nešto rekao, što je za njega neobično, jer obično odmah počne pričati. Pričekala sam. Baka, rekao je napokon, Ivana i ja razgovaramo o tome da se zaručimo. Pogledala sam ga. I? Rekla sam. I? Htio sam te pitati. Zaustavio se. Vidio sam da mu nije lako reći što želi reći. Htio sam te pitati, baka, da li sam ja dobar čovjek, dobar dovoljno za nju? U tišini koja je slijedila čula sam sve. Tiktanje starog sata na zidu, vjetar u drvcima vani, negdje daleko auto koji prolazi. Branimire, rekla sam polako, ako me pitaš jesam li zaboravila ono što se dogodilo, nisam. Pamtim. Pamtit ću uvijek, ali pamćenje nije isto što i definicija. Što znači? Ono što si učinio definira jedan trenutak u tvom životu. Ono što si učinio od tada, vraćanje novca, terapija, poštenje, rad, ljubav prema Ivani, ovi četvrtci, to definira čovjeka. Napravila sam pauzu. I taj čovjek je dobar. Vidio sam kako mu se oči pune. Hvala baka, šapnuo je. Ne zahvaljuj mi, rekla sam. Zaruči je. I budi joj onakav kakav si bio meni ove godine. Iskren, čak i kada boli. Jer prava ljubav podnosi istinu. Klimnuo je. I tada mi je rekao nešto što nisam očekivala. Baka, mogu li ti nešto reći, nešto što nikad nisam rekao naglas? Naravno. U onom trenutku kada sam uzeo novac, zastao je. Vidio sam da mu je teško. Znao sam da griješim. Već dok sam to radio znao sam. Ali bio sam u toliko straha da mi se činilo da nema drugog načina. Kao da je mozak prestao vidjeti opcije. Gledala sam ga. Znam, rekla sam tiho. I kada si me nazvala i rekla dođi, u onom trenutku je nešto u meni pomislilo da ću možda naći opciju. Prvu pravu opciju. Da, pogledao me. Ti si bila ta opcija. Nisam mogla ništa reći. Ustala sam ja polako s onim vječnim kolenima. I prišla mu. Stavila mu ruku na ramena. I stajala tako dugo dok on nije uzeo moju ruku i pritisnuo je uz obraz. Nismo ništa govorili. Ponekad je dovoljan dodir. Ponekad je dovoljna prisutnost. Zaručio je Ivanu u rujnu. Na malom obiteljskom ručku. Samo najbliži. Bez velikih ceremonija. Ivana je plakala od sreće. Veronika je plakala jer plače na sve. Na vjenčanja, na zaručivanja, na reklame za parfem. Tomislav se smiješio onim tihim, marljivim smiješkom koji je uvijek imao. A ja sam sjedila na kraju stola i gledala svoju obitelj. Moju obitelj koja je prošla kroz oluju i ostala zajedno. Moju kćer koja je naučila da ljubav nije uvjetovana. Mog unuka koji je naučila da je pad početak, ne kraj. Mladu ženu koja nije znala ništa od svega ovoga, ali koja je odabrala čovjeka koji je naučio tko želi biti. I ja, stara žena s boljim koljenima, bijela kosa, šalica čaja uvijek negdje blizu, koja je naučila da 81 godina nije previše da biste i dalje učili, da nije previše da biste i dalje voljeli, da nije previše da biste i dalje bili potrebni. Evo što bih rekla sebi onoga popodneva kada sam stajala iza vrata. Dragice, ono što ćeš vidjeti u idućih nekoliko sekundi slomit će ti srce, ali ne daj srcu da se skameni. Slomljeno srce može se zalijepiti, skamenjeno ne može. Pak, nisam to sebi rekla tada, jer nisam mogla. U trenutku boli ne možemo vidjeti mudrosti koje dolaze tek retroaktivno. Ali to je u redu. Mudrost ne mora doći odmah. Dovoljno je da dođe. Što se tiče novca, novac je otplaćen do posljednje kune. Ali to nije ono po čemu ću pamtiti tu godinu. Pamtit ću je po četvrcima. Po čaju koji smo pili u tišini. Po grahu koji smo čistili zajedno. Po pitanjima koje smo si postavljali. Po odgovorima koji su dolazili polako. Kao što dolaze sve istine koje vrijede. Ima nešto što sam shvatila o ljubavi u ovim godinama. Nešto što mi je trebalo 81 godinu da shvatim potpuno. Ljubav nije osjećaj. Osjećaji dolaze i odlaze. Radost, tuga, gnjev, zahvalnost. Oni su gosti koji dolaze i odlaze.
Ljubav je odluka. Odluka da ostanete prisutni kada je teško. Odluka da vidite čovjeka, ne samo čin. Odluka da vjerujete u mogućnost promjene, čak i kada svi dokazi govore suprotno. Odluka da date još jednu šansu, ne iz naivnosti, nego iz uvjerenja da je osoba ispred vas vrijedna te šanse. Tu odluku donosite svaki dan iznova. I svaki dan kada je donesete, malo ste jači. I osoba ispred vas malo je slobodnija. Branimir i Ivana vjenčaju se sljedeće godine u proljeće. Pitao me je hoću li biti u stanju doći. Branimire, rekla sam, daću sve od sebe da budem tamo. A ako koljena ne budu surađivala, donest ćeš mi fotografije i ispričat ćeš mi svaki detalj. Nasmijao se. Bićeš tamo, nečne, rekao je. Znam. Odakle ta sigurnost? Jer si previše tvrdoglava da ne dođeš. Nasmijala sam se. U pravu si, rekla sam. Tvrdoglavost je jedna od mojih boljih osobina. Završit ću ovu priču onako kako sam je i počela. U tišini kuhinje, s čajem koji se hladi, s mislima koje kruže. Ali sada ta tišina nije ista kao ona tišina od godinu dana. Ona tišina bila je puna boli i šoka i pitanja koja nisu imala odgovor. Ova tišina je punija, toplija. U njoj osjećam prisustvo Zvonimira, onako kako ponekad osjećate prisustvo nekoga koga volite, a kojeg nema. Kao blagu toplinu, kao miris koji ne možete identificirati, a opet ga prepoznajete. I u toj tišini ponekad čujem njegov glas. Dobro si učinila, Dragice. I ja mu kažem, znam, Zvonko, znam. Ako ste preslušali ovu priču do kraja, hvala vam. Iz srca. Ova priča nije laka, nije lagodna, ali jest istinita, u srži, u onome što govori o ljudima i o tome koliko smo svi krhki i koliko smo svi sposobni za promjenu. Ako imate nekoga u životu, unuka, dijete, prijatelja, koji je pogriješio na način koji vam je bol nanio, ova priča nije recept. Svaka situacija je drugačija, svaki čovjek je drugačiji, ali možda je ova priča podsjetnik. Podsjetnik da prije nego što donesete konačan sud, zastanete, da pogledate dublje. Da se zapitate što se krije iza ovog čina, koji strah, koja bol, koja izgubljenost. Možda je odgovor ništa vrijedno opraštanja, možda je odgovor sve vrijedno ljubavi. Ne znam koji ćete odgovor naći, ali znam da je vrijedno tražiti. Ja sam Dragica Horvatin. Imam 81 godinu. Živim sama u staroj kući koja miriše na drvo i kamilicu. I svaki četvrtak moj unuk Branimir dolazi na čaj. To je dovoljno, više nego dovoljno. Jer u tim četvrcima, u tim sat ili dva svakog tjedna, nalazim dokaz onoga u što sam oduvijek vjerovala. Da se ljubav, ako je prava, ne daje samo u lijepim vremenima. Ona se daje posebno, upravo posebno, u najružnijem. I u tom davanju oboje se mijenjamo. Ja postajem mekša tamo gdje sam bila tvrda. On postaje jači tamo gdje je bio slomljen. I to je čudo koje ne treba ni oltar ni prigodu. Treba samo 2 čovjeka, 1 stol i dovoljno hrabrosti da ostanete. Hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja ove priče. Čuvajte se. I ljubite one koji su vaši. Pogotovo kada je to teško. Posebno tada.